Bože, upomoć mi pri teci. Gospodine, pohiti da mi pomogneš. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Žuč mu daju i on gine, nježan lik mu presveti. Bodu trnje, čavli koplje, krv i voda z boka vri. Ogle vrela koje pere, zemlju i svijet čitavi. Križu sveti, stablo svako, zaviditi čarni sjaj. S takvim lišćem, cvijetom, plodom, nikoji ga nema gaj. Slatko drvo, slatki čavli, nose teret slatki taj. Savi grane, stablo silno, mekša jezgru drvu svom. Neka mine sva tvrdoća, prirođena biću tvom. Tijelu kralja svevišnjega, budi mekšom posteljom. Samo ti si bilo vrijedno žrtvu svijeta nositi, postat lađom što će kluci potopljene voziti, koju svuće jagančeva sveta krv orositi. U sve vijeke budi slava Trojici božanstvenoj, Otcu, Sinu, Duhu Svetom, koji tješi narod svoj. Nek se ime Višnjeg Boga pjeva po vasi onoj. Amen. Silan svijet koji dođe na blagdan klicaše, blagoslovljen onaj koji dolazi u ime Gospodnje, Hosana u visini. Zahvaljujte Gospodinu jer je dobar, jer je vječna ljubav njegova. Neka rekne dom Izraelov, vječna je ljubav njegova. Neka rekne dom Aronov, vječna je ljubav njegova. Svi koji se Gospodina boje neka reknu, vječna je ljubav njegova. Iz tjeskobe Gospodina ja zazvah, on me usliša i oslobodi. Gospodin je sa mnom i ja ne strahujem, što mi tko može. Gospodin je sa mnom, pomoć moja, izbunjene gledam dušmane. Bolje se Gospodinu uteći nego se uzdat u čovjeka. Bolje se Gospodinu uteći nego se uzdat u mogućnike. Pogani me okružiše, imenom i Gospodnjim uništih. Opkoliše me odasvud, imenom i Gospodnjim uništih. Opkoliše me poput pčela, ubodim žeže kao trnje zapaljeno, imenom i Gospodnjim uništih. Gurahu me, gurahu da me obore, ali mi Gospodin pomože. Gospodin je moja snaga i pjesma, on mi je spasitelj. Čuj, radosti spasenje odzvanja šatorima pravednika. Gospodnja se proslavi desnica, Gospodnja me uzdignu desnica. Gospodnja se proslavi desnica. Ne, umrijeti neću, nego živjeti i kazivaću djela Gospodnja. Kaznom teškom kaznio me Gospodin, ali me smrti ne preda. Otvorite mi širom vrata pravde, ući ću Gospodinu zahvaliti. Ovo su vrata Gospodnja, na njih ulaze pravedni. Zahvalit ću ti što si me uslišio i moj postao spasitelj. Kamen koji odbaciše graditelji postade kamen zaglavni. Gospodnje je to djelo, kakvo čudo u očima našim. Ovo je dan što ga učini Gospodin, kličimo i radujmo se njemu. Gospodine, spasenje nam daj, Gospodine, sreću nam daj. Blagoslovljen koji dolazi u ime Gospodnje, blagosiljamo vas iz doma Gospodnjega. Bog je Gospodin, on nas obasjava. Složite povorku s grančicama u ruci, sve do rogova žrtvenika. Ti si Bog moj, tebi zahvaljujem. Bože moj, tebe ja uzvisujem. Zahvaljujem Gospodinu jer je dobar, jer je vječna ljubav njegova. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Silan svijet koji dođe na blagdan klicaše, blagoslovljen onaj koji dolazi u ime Gospodnje, Hosana u visini. Ostanimo vjerni zajedno s anđelima i djecom, te kličimo slavodobitniku smrti, Hosana u visini. Blagoslovljen budi Gospodine, Bože Otaca naših, hvaljen i uzvisivan dovijeka. Blagoslovljeno slavno i sveto ime Tvoje, hvaljeno i uzvisivano dovijeka. Blagoslovljen budi u domu svete slave svoje, hvaljen i slavljen dovijeka.
blagoslovljen budi na prijestolju kraljestva svoga, hvaljen i uzvisivan do vijeka. Blagoslovljen ti što istražuješ bezdane i sjediš nad kerubima, hvaljen i uzvisivan do vijeka. Blagoslovljen budi na svodu nebeskom, hvaljen i slavljen do vijeka. Sva djela Gospodnja blagosiljajte Gospodina, hvalite i uzvisujte ga do vijeka. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Ostanimo vjerni zajedno s anđelima i djecom, te kličimo slavo dobitniku smrti, Hosana u visini. Blagoslovljen onaj koji dolazi u ime Gospodnje, mir na nebu i slava na visini. Hvalite Boga u svetištu njegovu, slavite ga u veličanstvu svoda nebeskoga. Hvalite ga zbog silnih djela njegovih, slavite ga zbog beskrajne veličine njegove. Hvalite ga zvucima roga, slavite ga harfom i citrom. Hvalite ga igrom i bubnjem, slavite ga glazbalima zvonkim i frulom. Hvalite ga cimbalima zvučnim, slavite ga cimbalima gromkim. Sve što go diše, Gospodina neka slavi. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Blagoslovljen onaj koji dolazi u ime Gospodnje, mir na nebu i slava na visini. Kratko čitanje iz knjige proroka Zaharije. Klikni svega grla kćeri Sionska, viči od radosti kćeri Jeruzalemska. Tvoj kralj se evo tebi vraća, pravičan je i pobjedonosan, ponizan jaši na magarcu, na magaretu, mladetu magaričinu. Otkupio si nas, Gospodine, krvlju svojom, otkupio si nas, Gospodine, krvlju svojom, iz svakoga plemena i jezika, puka i naroda, krvlju svojom. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, otkupio si nas, Gospodine, krvlju svojom. S palmama iziđimo u susret Gospodinu i poklonimo mu se. Njemu hrlimo u susret s himnima i pjesmama, slaveći ga i govoreći, blagoslovljen neka je Gospodin. Blagoslovljen Gospodin Bog Izraelov, što pohodi i otkupi narod svoj, podiže nam snagu spasenja u domu Davida sluge svojega, kao što obeća na usta svetih proroka svojih odvijeka, spasiti nas od neprijatelja naši i od ruke sviju koji nas mrze, iskazati dobrotu ocima našim i sjetiti se saveza svetoga svojega, zakletve kojom se zakle Abrahamu, ocu našemu, da će nam dati, te mu izbavljeni iz ruku neprijatelja služimo bez straha, u svetosti i pravednosti pred njim u sve dane svoje. A ti, dijete, prorok ćeš se svevišnjega zvati, jer ćeš ići pred Gospodinom da mu pripraviš putove, da pružiš spoznaju spasenja narodu njegovu po otpuštenju grijeha njihovih, darom premilosrdnog srca Boga našega, po kojem će nas pohoditi mlado sunce s visine, da obasja one što sjede u tmini i sjeni smrtnoj, da upravi noge naše na put mira. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. S palmama iziđimo u susret Gospodinu i poklonimo mu se. Njemu hrlimo u susret s himnima i pjesmama, slaveći ga i govoreći, blagoslovljen neka je Gospodin. Kada je Krist ulazio u Jeruzalem, mnoštvo mu je klicalo kao kralju i Mesiji, njemu se poklonimo i uskliknimo mu. Blagoslovljen onaj koji dolazi u ime Gospodnje. Hosana sine Davidovi, kralju vjekovječni, Hosana tebi, slavodobitniče smrti i pakla. Blagoslovljen onaj koji dolazi u ime Gospodnje. Ti si pošao u Jeruzalem da muku podneseš i uđeš u slavu, privedi svoju crkvu vječnome vazmu. Blagoslovljen onaj koji dolazi u ime Gospodnje. Ti si svoj križ učinio stablom života, njegove plodove udijeli svima koji su krštenjem nanovo rođeni. Blagoslovljen onaj koji dolazi u ime Gospodnje.
Spasitelju naš, došao si spasiti grešnike. Dostoj se u svoje kraljevstvo privesti sve koji vjeruju, nadaju se i ljube. Blagoslovljen onaj koji dolazi u ime Gospodnje. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Pomolimo se. Svemogući vječni Bože, poslušan Tvoje volji, naš je Spasitelj uzeo tijelo, ponizio sama sebe i podnio sramotu križa. Daj da slijedimo uzor njegova poniženja, s njime zajedno trpimo i postignemo slavu uskrsnuća. Po Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog posve vijeke vijekova. Amen. Blagoslovio nas svemogući Bog, sačuvao nas od svakoga zla i priveo nas u život vječni. Amen. Blagosiljajmo Gospodina. Bogu hvala.